U onim najzanimljivim točkama je i izbor članova, odnosno vodstva Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa. Jeste li se unutar Domovinskog pokreta dogovorili o kome ćete se izjasniti kao najboljim kandidatom, dakle za koga ćete glasovati i hoće li stav unutar kluba biti jedinstven kad govorimo o tome? Evo sad upravo imamo sastanak nakon ove tiskovne i na tu temu. Ja sam osobno stava i moram reći da prvo pohvaliti dosadašnji rad, po meni još jedine institucije, tako ću to reći, riječ naravno Povjerenstvo za sukob interesa, koja je na tragu ovih promišljanja, ovog domovinskog duha, ove neovisnosti, gdje su ljudi radili svoj posao, bili hrabri i nisu gledali tko se kako zove, kojoj političkoj opciji pripada, nego su radili svoj posao. Iz tog aspekta izražavam svoje negodovanje i svoje nezadovoljstvo što kvalitetni ljudi sad već opetovano u toj instituciji ne mogu dobiti šansu, odnosno kad je dobiju, kad se pokažu kroz rezultate, smijeni ih se, jer valjda trebaju funkcionirati poput glavne državne odvjetnice i to je ono što je zapravo vrlo izvjesna radikalna prijetnja samim temeljima Republike Hrvatske. Tako da u tom smislu obavit ćemo razgovor u odgovoru samo na vaše pitanje. Ja ću osobno biti protiv. Mislim da će većina znajući promišljanja našeg kluba biti na tragu i iskazati svoje nezadovoljstvo protivljanjem ovakvom stilu rada, gdje se ne uvažavaju rezultati rada, objektivnost u pristupu, nego isključivo pokušaj da se sve gurne što dalje, da se može raditi što se hoće, koruptivne i sve druge radnje da se gurnu u mrak, u sjenu. I na tom tragu ćemo i glasati. A kada govorimo o kandidatima za povjerenstvo, evo, Nataša Novaković, spominje se od proteklih dana i gospođa Ileković kao izgledni kandidat koji bi mogao doći na to mjesto. Bez da sad uzimam usta dok se nisam dogovorio s kolegama, ali u ovom odgovoru upravo da imam relativno visoko mišljenje o toj instituciji i kvalitetom dosadašnjeg rada, sam vam dao prilike naznake svog promišljanja na tu temu. Dakle, Nataša Novaković ovaj prihvatio? Da. Možete imati jedinstven stav unutar kluba? To vam mogu reći za 20 minuta.